Dobro večer, poštovani dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan 1 na 1. Davor Bernardić, šef Restart koalicije i predsjednik SDP-a, moj večerašnji gost, dobrodošli. Ovdje ste već domaćin, to sam htio reći, jer ste drugi puta. Drugi put je. 2018. 2018. ali mislim da nije drugi put s vama. Mi se nalazimo dosta dugo, da. 2009. recimo. Otprilike, to je bilo. Što ste mislim, sasvim sigurno smo imali nekakvih 4 ili 5 emisija, a možda i više. I više. U svakom slučaju, idemo na posao, idemo delat. Dobro večer i vama još jednom i vašim gledateljicama. Prije toga mi recite, je li se kampanja zahuktala, jer ste već u punom pogonu? A zahuktalo se na sve strane. Dakle, mi smo u punom pogonu praktično od pripreme za europske izbore. Nakon toga su bili predsjednički. Praktički drugi dan nakon predsjedničkih izbora mi smo oformili stožar, napravili program, počeli predstavljati program na terenu. Onda je došla korona, usporila je određene aktivnosti, promijenila svima način života. Ali nakon toga, evo, kao kad su izbori raspisani, mi smo praktički prvi dan krenuli u kampanju. I simbolično u Slavoniju, zato jer je najviše opustošena. Što iseljavanjem, što ratom, što nebrigom. Ja sam zamislio ovaj intervju malo drugačije da iznenadimo gledatelje, pa nećemo početi od naših hrvatskih tema, nego ćemo ići zapravo nekako deducirat ćemo iz ovih međunarodnih prema hrvatskim. Recite mi, kad se spomeni koronu, a to je jedan dokaz zašto sam to tako postavio, kakve će reperkusije cijela ta stvar sa koronom, ne samo zaraza, nego sve što se zbivalo. Dakle, ja razlikujem zdravstvenu krizu od političke pa socijalne. Imati posljedice po međunarodni poredak? Ogromne. Mislim da niko nije mogao vjerovati prije godinu dana da će jedan virus napraviti toliki, ajmo tako reći, udar na dosadašnji način života i na politiku koju europske, a i druge svjetske zemlje jednostavno provode. Jel? Politiku energetske samodostatnosti, samodostatnosti u poljoprivredi, načina na koji funkcionira zdravstveni sustav, opskrbnih lanaca, do međunarodnih odnosa, cirkulacije roba, usluga ljudi, na kraju krajeva i geostrateške politike kad je u pitanju sigurnost pojedine zemlje. Tu je trenutno prisutno u svijetu 4 velika centra moći. Dakle, to je SAD, Rusija, Kina i Evropska unija. I do sad ta 4 velika centra moći su bila bez velike suradnje. A pogotovo je to došlo do izražaja dolaskom Trumpa na čelo SAD-a, koji je jednostavno poremetio te dobre odnose između SAD-a i Evropske unije, tako da će zapravo globalni odgovor na krizu, na pandemiju, ono što će se događati u sljedećih godinu dana, izuzetno ovisiti o tome tko će biti izabran za novog američkog predsjednika ili starog. Mislite li da će Europska unija preživjeti? Jer se već uvriježilo, recimo, u ovakvim sličnim mislijem govoriti Europska unija onako ne postoji i tako dalje. Ona naravno postoji, ali mislite li da će preživjeti u ovom obliku ili će mutirati više nego virus? Ne, mislim da će apsolutno preživjeti i mislim da nikad nije bila potrebnija. Dakle, pokazuje se u ovoj krizi da jednostavno zemlje koje su van nekakvog globalnog štita, poput Europske unije, jel? Znači globalni štit ima Europska unija, su jednostavno prepuštene same sebi i da će puno više nastradati u svakom smislu, pogotovo u onom gospodarskom. Vidite i sami da u nekim afričkim zemljama ljudi su na rubu gladi upravo zbog nestašice hrane koja se događa uslijed ove pandemije. Ono što ja mislim da je važno napraviti je potaknuti na jaču globalnu suradnju. Dobrim odnosima SAD-a i Europske unije, dakle, onaj, ako se sjećate, Transatlantic Agreement. Itekako. Da. Znači, ta cijela priča dobrog odnosa je nešto što može de facto utjecati na dubinu kolaboracije između Europske unije i SAD-a, a samim time i potaknuti na kolaboraciju i Kinu i Rusiju. Mislim da je ovaj Trumpov izbor na čelo SAD-a s jedne strane Ameriku stavio u položaj da promijeni geostratešku politiku. Definitivno se razvija određena konkurentnost, to jest kompetitivnost između Kine. Kompeticija između Kine i SAD-a. Mislim da je Amerika u zadnje 3 godine izgubila međunarodni utjecaj, a Amerika je zapravo počivala... Mislim, to je jasno. Međunarodni utjecaj je izgubila bez obzira što su, na primjer, neki industrijski pokazatelji, gospodarski pokazatelji, vjerojatno na strani Trumpove administracije. Ali u globalnom smislu,
Amerika je crpila svoju snagu iz toga što je imala najjači utjecaj u svijetu u smislu diplomacije i pogotovo gospodarske diplomacije. Sada je taj dio polako gubi i to slabi i bez Amerike na čelu tog procesa definitivno nema, usudit ću se reći, globalne suradnje. Naprimjer, ja sam siguran da bi odgovor svjetski na pandemiju izgledao puno drugačije da je Obama na čelu američke administracije. Ja mislim da SAD nije izgubio taj primat. Mislim samo da je Trump nastupio kao trgovac kojim je lakše razgovarati bilateralno sa Italijom, sa Njemačkom, sa Hrvatskom, sa Francuskom, nego, razumijete, sa svežnjem. Sa... to, ali opet, to je politika protekcionizma nacionalnih interesa, s jedne strane. Ne? Ja, pa naravno, ali tu dolazimo sad... Slažem se, da. Ali to nije taj globalni odgovor koji bi mi htjeli i uvjetima krize, da je pod, usudit ću se reći, pod kapom, ajmo to tako reći, zemalja koje su spremne, dovoljno velike, dovoljno kapacitirane, ponuditi određena globalna rješenja za krizu, kao što je to ponudila na kraju krajeva Evropska unija kroz Evropski stabilizacijski mehanizam, zakon o skraćenom radnom vremenu, dakle kroz sve one instrumente koje Evropska unija ima na raspolaganju. Obrnimo stvar, zato sam i krenuo od svijeta preko Europe k nama. Što bi znači, recimo, jedan suverenistički odgovor? Jedno zatvaranje o sebe, jedna vizija Europe isključivo kao zbroja suverenih, snažnih nacionalnih država koje su vezane isključivo jedino slobodnim tržištem. Što je recimo još bila Cameronova vizija, a i gospodina predsjednika Milanovića. Gledajte, znači, zemlje jedno koje vrijeme. Su... Znači, Europa je po sofisticiranosti proizvoda, svom izvozu, po... usudit ću se reći po socijalnim pravima, standardu, jedna od, ajmo to tako reći, jedno od najrazvijenijih svjetskih prostora. Dakle, snaga Europe je u otvorenosti. Snaga Europe, to je evropska prednost. Dakle, evropski izvoz se bazira na izvozu u Rusiju, Brazil, Indiju, Kinu i bez te otvorenosti nema ovakve Europe kakvu ju danas poznajemo. Dakle, taj suverenistički pristup je nešto što se možda sad čini kao trenutno rješenje, ali definitivno to ne može biti odgovor na globalnu krizu i na ono što će se događati poslije pandemije. Jer se pokazalo više nego ikad jasno da bez evropske kape, bez zajedničkih mehanizama, kad je u smislu osiguravanja likvidnosti, osiguranje sigurne opskrbe hrane, osiguranje sigurnog transporta, osiguranje sigurnosti za ljude koji rade skraćeno radno vrijeme, osiguranje ovog programa za isplatu minimalne plaće radnicima u zemljama Evropske unije, da bez tih evropskih mehanizama nema ni zaštite građana. Dakle, Europa je pokazala da je spremna ponuditi novu sigurnost. Europu definitivno treba redefinirati, treba naći načina kako da Europa bude još koheziranija. Sasvim sigurno da nacionalne države razmišljaju... ova kriza ih je potakla da razmišljaju o suverenističkom smislu, u smislu da bi trebale proizvoditi možda više hrane, više se osloniti na svoje resurse, no to ne isključuje nužnost globalne suradnje. Dakle, sve zemlje unutar Evropske unije, zahvaljujući tom evropskom štitu, su danas prolaze kroz ovu krizu znatno bolje nego mnoge zemlje u svijetu koje neće taj imati globalni štit. Bernardiću, hoće li se... Evo, to je sad vaša socijaldemokratska tema, jaz između bogatih i siromašnih, ne samo država, nego i građana, nakon ove krize povećati. Ja mislim da hoće. Apsolutno sam siguran da hoće. To se događa već na primjeru, kao što sam vam rekao, Afrike. Događa se na temelju svega onoga što vidimo uslijed širenja pandemije i u Indiji, i u Pakistanu, i u Bangladešu, na kraju krajeva i u Južnoj Americi. Pa i u Africi. Dakle, ta nestašica hrane, taj nedostatak javnog zdravstva je nešto što će dodatno produbiti jaz. A Europa? Europa je tu u drugačijoj poziciji, mada će Europa proći kroz slične probleme. Tu je razlika između evropskog sjevera i evropskog juga. Dakle, evropski sjever koji je izrazito razvijen i razvijeniji od evropskog juga, jer su tu skandinavske zemlje, tu je naravno Njemačka, tu je Nizozemska, tu je Belgija, tu su bogate zemlje, će biti taj koji će vući vjerojatno Europu naprijed u vrijeme ove krize, dok s druge strane Italija i Španjolska su bile zemlje koje su imali najveći lockdown. I ako pogledate po podacima Google Mobility-a, te zemlje su ostvarile lockdown od 80 ili 90%, dakle svega se zatvorilo,
za razliku od jedne Hrvatske koja je samo u piku, dakle početkom travnja imala 50 ili 60%, a prosjek Hrvatske, dakle lockdowna u Hrvatskoj je 40%. Bez obzira na to što izgleda da je u Hrvatskoj sve stalo, u Hrvatskoj zapravo nije sve stalo, odnosno puno je toga manje stalo nego primjerice u Španjolskoj i Italiji. I sad gledate te velike zemlje. Dakle, to je riječ o zemljama od 60, preko 60 miliona stanovnika. Ovim ćete sada razveseliti HDZ, a rastužiti neoliberale. Kako to mislite? Pa sad ste rekli da je puno toga manje stalo nego što se tvrdi i misli. Puno toga je manje stalo u Hrvatskoj u odnosu na Italiju i Španjolsku. Dakle, tamo je apsolutno sve stalo. U Hrvatskoj je za vrijeme... Znači da je hrvatska vlada ipak dobro stvari ove na neki način handlala kad je puno manje stalo nego u Italiji. Znači, Italija je solidna država. Dakle, što se toga tiče, tu je potpuno totalna razlika između onog što je hrvatska vlada pripremila u odnosu na ono što se događalo. Znači, mislite da se naprosto kontingentno tako događalo samo po nekoj slijepoj inerciji, onda je bolje ispalo nego što je moglo. Da, cijela istočna Evropa je imala sreće, apsolutno. Pa gledajte, mi smo u apsolutnim brojevima, dakle u relativnim brojevima. Hrvatska ima smrtnost od 25 smrtnih slučajeva na milion stanovnika. To je isto kao, na primjer, u Srbiji i Češkoj. Slovačka je rekorder, oni imaju najmanje. 5 smrtnih slučajeva na milion stanovnika. Od nas to je puno bolje. Grčka, duplo, Bugarska. To su sve zemlje koje imaju manje širenje virusa i manju smrtnost nego Hrvatska. Zašto? Zato jer je jednostavno istočna Evropa na vrijeme otišla u lockdown kad je vidjela što se događa u zapadnoj Evropi i virus se nije proširio. No ono što je poslije uslijedilo je neadekvatna priprema hrvatske vlade na izazove koje nosi kriza. Dakle, o tome kako ćemo se pripremiti ovisi... Možda su ovi izbori vrlo odgovoran državnički čin na to. Možda se, znate, i vi da ste u toj situaciji, biste, ja sam u prošloj emisiji kad sam imao gospodina Jandrokovića jednaku argumentaciju iznio, znate, da ne mislite da branim vladu. Naprosto bih ja ovo isto napravio. Zašto? Jer zamislite recimo da su izbori u 10. mjesecu. A da, ne daj Bože, krene drugi val. Pa dok se vi znate kako to ide, formira vlada, pa smo već tamo u 11. 12. mjesecu i šta će to onda? Što se nas u SDP-u tiče, za Hrvatsku, za sve njene građane je bolje da ova s jedne strane najnekompetentnija, s druge strane najkorumpiranija vlada koju smo imali u hrvatskoj povijesti. Dakle, nikad se nije dogodilo da ti 11 ministara ode zbog sumnje na korupciju. Za građane je najbolje da oni odu što prije. Pogotovo zbog toga što se pokazuje da nemaju nikakav plan za ono što će se događati iza 15. lipnja. Dakle, oni su jednostavno pobjegli na izbore kako bi pobjegli od odgovornosti za kaos i krizu koja će uslijediti u Hrvatskoj. Podsjetit ću na neke podatke. Dakle, predsjednik kluba HDZ-a, Bačić, je rekao da je prvi sastanak u vladi održan 9. siječnja, znači ove godine. To je potvrdio sam premijer Plenković. Dakle, prvi sastanak u vladi oko korona krize je održan 9. siječnja. Šta se dogodilo od tad? Da li je država adekvatno pripremila mjere za zaštitu radnih mjesta? Da li je naručila dovoljno medicinske zaštitne opreme? Da li je prenamijenila hrvatsku industriju? 9. siječnja ni Rudan nije znao prirodu i narav COVID-a, znate. Ne, ali imate argumente. Dakle, o ovome se radi. Imate ovo argumente. Dakle, što se događalo... Vi biste naručili u siječnju maske, a da vam Rudan govori da COVID nije opasniji od gripe. To su počele raditi, raditi mnoge evropske zemlje. Pa imate situaciju da je L'Oreal, Avon, znači svjetske kompanije koje se bave proizvodnjom higijenskih potrepština su počeli raditi dezinficijense. Hrvatska industrija se nije za to pripremila zato jer od strane vlade nije pripremama i nisu osigurane garantne šeme za taj rizik određene hrvatske industrije. S druge strane, naravno, pa da, zemlje su se pripremale za krizu. Mi smo od početka upozoravali da je nužno izolirati bolnički sustav, napraviti više testiranja i izolirati domove umirovljenika. Dakle, hrvatska vlada to nije napravila. Dakle, oni su s jedne strane, što su napravili? Broj testiranja je ostao relativno nizak. To je prva stvar. S druge strane, prvi sigurnosni protokol. Prvi sigurnosni protokol za postupanje u domovima umirovljenika, gdje je najosjetljivija populacija i dolazi tek u travnju. A to ti je područje koje moraš najprije izolirati. Jer najprije trebalo bi izolirati domove umirovljenika kako bi se spriječio udar i prenošenje zaraze u domovima umirovljenika, što se
pokazuje zapravo apsolutnim prioritetom. Dakle, čitav niz stvari nije napravljen. Zaštita radnih mjesta. Mjere su došle tek nakon snažnog pritiska SDP-a, koji je se zalagao za očuvanje radnih mjesta kroz naš paket mjera. Dakle, mi smo predložili sve skupa 4 paketa mjera i nakon snažnog pritiska su mjere došle poduzetnika, jer su jednostavno ljudi shvatili da neće moći preživjeti i da je nužno nešto napraviti. U isto vrijeme, Europska unija je imala čitav niz razrađenih šema, poput programa ŠUR, koji je nastao još 2008. i 2009. u Njemačkoj, osiguravajući skraćeno radno vrijeme, ali ne i manju plaću i zadržavajući isti broj radnika. Dakle, taj proizvod, taj program ŠUR koji nam stoji na raspolaganju je nešto što, na primjer, hrvatska vlada uopće nije uvela. Hrvatska vlada uopće nije to izglasala, mada smo mi poslali zakonski prijedlog o skraćenom radnom vremenu u proceduru. I ne samo to. Dakle, kad se gleda generalno, što se tiče testiranja, što se tiče zaštite bolničkog sustava, što se tiče nepripremljenosti hrvatske industrije za proizvodnju dezinficijensa, zaštitnih maski, što se tiče neadekvatne reakcije vlade na mjere u gospodarstvu, zbog čega je 40.000 ljudi do sad ostalo bez posla, kad se gledaju evropski stabilizacijski mehanizmi, imate situaciju da Hrvatska nije zapravo ni prenamijenila korištenje evropskih fondova, jednostavno je prespavala ulogu predsjedateljice Evropske unije. I to, i o tome pišu i evropski mediji, dakle, jednostavno, hrvatsko predsjedanje je nakon 5 mjeseci predsjedanja sramota. Dakle, umjesto da smo se nametnuli kao igrač koji kroz instrument Evropske unije štiti ne samo Evropsku uniju, nego i hrvatske nacionalne interese, Hrvatska je u potpunosti prespavala predsjedanje i zapravo se prikazala potpuno irelevantan. Ja znam da smo mi mala zemlja i da imamo manje administrativne kapacitete za predsjedanje, ali Hrvatska je jednostavno bila neprepoznatljiva i nevidljiva na evropskoj sceni. Vi dobijate poziciju s kojom možete voditi Evropsku uniju u kojoj se širi pandemija, dakle, najviše na cijelom svijetu, i vi to prespavate i ne napravite ništa za zaštitu vaših građana. I to je zapravo nešto što je sramotno. Je li to, problem Hrvatske ili disfunkcionalnost Europske unije? Kako ćete, gledajte, ako vam sada argumentirano odgovorim, ispašću da branim vladu, ne bih volio vas dovoditi situaciju da stalno... recimo da sam đavolji advokat. Da ste vi na mjestu Plenkovića u tom trenutku. Vi sad zapravo govorite da je Hrvatska trebala asistirati Bergamo, Francusku, Španjolsku, ne, tako Hrvatska dalje. Je trebala osigurati... A kako ne? To je Evropska unija. Te zemlje su se spremali, kažete L'Oreal, eno tamo Francuzi ovoga ko muhe padaju. Da, mislim, evropski socijaldemokrati... A ovdje gdje kažete da je rezultati prilično dobri, to je stvar kontingencije slučaja. Malo je... Ali ne, idemo dalje. Mi možemo, gledajte ovako. Samo primjer Istre. Što biste vi u okviru čak i recimo, što su socijalisti, dakle, ovoga Europe radili u to vrijeme? Socijalisti Europe su... Koji je vaš obol u krizi? Dakle, oni su predložili 20 kratkoročnih i 10 srednjoročnih i dugoročnih mjera. O tome vam pričam. Dakle, inzistirali su na sigurnosti opskrbe hrane. S druge strane, na pojačanom angažmanu u zaštiti javnog zdravstva, odnosno zdravstvenih institucija, dakle, kroz više testiranja, kroz izoliranje bolničkog sustava. To smo sve predlagali i mi. Također na potpori očuvanju radnih mjesta i gospodarstva kroz program ŠUR, to je taj program za pola radnog vremena, kroz program o isplati minimalne plaće, također kroz evropski stabilizacijski mehanizam, dakle, mijenjanjem pravila za jednostavno relaksaciju fiskalnih pravila unutar svake evropske zemlje. Zato jer je postalo jasno da pojedine evropske zemlje, zapravo gotovo sve, sa drugačijim odnosom prema budžetskoj potrošnji, moraju mijenjati rigorozna fiskalna pravila kako bi što više novca upumpali u svoje gospodarstvo, odnosno u spas radnih mjesta. To su sve mjere koje je SND grupa i Partija evropskih socijalista predlagala na globalnoj razini i koje su uvrštene u mjere same Evropske komisije i parlamenta, jer podsjetit ću vas da zapravo je u Evropskoj komisiji 10 socijaldemokrata. Dakle, najviše socijaldemokrata ima unutar same Evropske komisije, što samo pokazuje ne da socijaldemokracija u Europi nije u krizi, nego je dominantna politička snaga. Anticipirali. Ali vrlo je važno za razumijevanje. Vrlo je važno za razumijevanje razumjeti ovo. Dakle, istočna Europa cijela je manje više u prosjeku, slično kao Hrvatska, čak nešto i bolje.
Slovačka ima 5 umrlih, što sam već rekao, na milion stanovnika. Grčka je od nas bolja, Bugarska, Latvija je od nas bolja po tome. Ja ne kažem da je to kriterij s kojim se moramo uspoređivati. No jednostavno, istočna Evropa je dovoljno rano napravila lockdown kako se ova kriza ne bi proširila u onoj mjeri u kojoj se proširila na zapadnu Evropu, zato su gledali zapadnu Evropu. Latvija i Grčka nisu imali na granicama Austriju i skijališta i Italiju i vezanost, mislim. Ali su imali vezanost sa Kinom. Grčka je maritima zemlja otvorena, dakle, Grčka je jedno od najotvorenijih evropskih gospodarstva. To je logici, Bjelorusija je veliki svjetli uzor, ali dobro, mnogi su neki su bolji od nas, ali nismo i tako loše prošli, no pokušavam vam reći kako ćemo proći ovoga kao građani i kako će proći naše gospodarstvo, sad se maknimo od zdravstvene krize na ovu drugu, ekonomsku. Pa, čeka nas definitivno pad. Dakle, pad gospodarstva, pad BDP-a. Ja bih bio sretan kada bi se ove procjene o -10% pokazale istinite. No činjenica je da niko ne može predvidjeti da li će se prvo drugi val krize vratiti, da li je to kraj, što će se događati, da li je to realna procjena. Vidite i sami da ova vlada ostavit će veći budžetski deficit u proračunu nego što je ostavio Sanader. Dakle, mjere koje je vlada predlagala, dakle, one koje su osigurali je bio novac bez kriterija. Zato smo mi predlagali novac sa kriterijima. Dakle, da tvrtka koje dobijaju pomoć ne mogu isplaćivati dobit, bonuse, da se jednostavno omogući skraćeno radno vrijeme za skraćen opseg posla, a ne da praktično novac dobijaju tvrtke od, ne znam, Coca-Cola do pjevača. Dakle, tu nije bilo nikakvih kriterija. Ono što će se sasvim sigurno u Hrvatskoj događati je da će pasti potrošnja. Ona je zapravo već pala. Dakle, u maloprodaji je pala na razinu 40%. U piku krize je bila na razini 20%. U maloprodaji je na 40%, a u piku krize je bila čak na 20% potrošnja. Dakle, pala je za 80%. I ljudi su u krizi skloni ne kupovat robu koja im ne treba. Dakle, ova takozvana diskrecijska potrošnja jednostavno ne postoji u tom obimu u krizi. Poput kupovine namještaja, kupovine automobila, kupovine nekretnina. I nas zapravo očekuje, ono što ja ne bi volio da se dogodi, taj jedan zbog smanjene potrošnje deflatorni pritisak koji će smanjiti i cijene u Hrvatskoj. I to će jednostavno multiplikativno djelovati na kompletnu našu ekonomiju. I tu zapravo pokazuje se da vlada zapravo nema nikakav plan. A Evropska unija je do sad napravila određene mjere. Ono gdje sam ja optimističan i optimističniji je to što će Njemačka preuzeti predsjedanje Evropskom unijom 1.7. kao zemlja koja ima najbolja iskustva ne samo borbe s pandemijom, nego najbolja iskustva borbe sa recesijom, odnosno s krizom kad je ona došla 2008. 2009. I vjerujem da će Njemačka nametnuti jednu snažnu evropsku agendu, dakle kohezivnu agendu koja će omogućiti i drugim evropskim državama da lakše izađu iz krize. Gdje ja vidim ogroman prostor, naravno vidim u onome što naša zemlja treba napraviti. Dakle, jednostavno restartirati se, napraviti novi početak. Novi početak u svakom smislu. I to je ono što je suština našeg programa. Ljudi jednostavno žele promjene jer vide da na ovaj način ne možemo više funkcionirati. Da nismo samo dostatni ni u poljoprivrednoj proizvodnji, da nemamo industriju jer je industrija uništena u pretvorbi i privatizaciji od strane HDZ-a. Jer su tad vodili državu 90. godina, da s druge strane korupcija je pojela šanse društva za uspjeh, da ništa nije digitalno, da moraju čekati u redovima, da je administracija ogromna, da se za dozvole i suglasnosti jednostavno dugo čeka. Ljudi vide da Hrvatska na taj način više ne može živjeti. Da ne možemo živjeti samo od turizma. Ako nam od turizma ovisi 25% bruto društvenog proizvoda, odjednom turizam padne za 70%, ode na 30%, to znači da smo u problemu. I to velikom problemu. I zato je velika svjesnost u narodu, među našim građanima, jednostavno da je Hrvatskoj potreban restart, odnosno novi početak. I to je naš program. Dakle, naše ime je naš program. Sad ste izgovorili. Da. Postala je jedna stranka 90-ih koja je to rabila. Ali dobro. Da, ne sjećam se. HDZ. Naše ime, naš program. Nema veze.
Blisko. moram vas podbadati. Morate malo. Moram vas relaksirati. Naime, kad govorite o reakcijama vlade, opet, pa dotle ću ja pričati. Bi li bilo bolje, recimo, da je vlada slijedila nekakav švedski model, da sve to, domovi za starije, dakle, za umirovljenike, bili zbrinuti dobro, nadzirani, opskrbljeni. Ja uopće ne mislim da je švedski model uspješan. Ajde, idemo ovako. To je moj stav. Dakle, imate slučaj Danske. Je li neki drugi model mogao biti bolji, a da se toliko ne naudi gospodarstvu? Što se tog tiče, mislim da je bilo važno na početku osigurati sigurnosne protokole u domovima umirovljenika. Mi danas nemamo odgovor na to. Dobro, nisu umirovljenici, ja pitam za cijelu Hrvatsku. U bolnicama. Biste li vi imali neki drugi model? I, ja vam samo mogu reći što bi mi napravili. Šta? Dobre, mi bi uveli kompletan lockdown čim je proglašena pandemija. A to je bilo tjedan dana prije. U isto vrijeme kad je to dobro, uvela... Dobro, nemojte kazati sad, prije tjedan dana... Presudno. Mi smo to rekli. A vi biste kupili ne, to je napravila i maske prije nego što je itko od znanstvenika znao, misli, ništa o tome. Ne, nakon 9. siječnja... Znate to vrlo jednostavno kazati. Ne, nakon 9. siječnja je postalo jasno da dolazi globalna pandemija. Postalo je jasno. Apsolutno. Prvi sastanak u vladi je tad bio. Ono što radi odgovorna vlada, gleda kako se pripremaju druge zemlje. Druge zemlje su naručivale zaštitnu opremu, maske, dezinficijense, transformirale svoje ekonomije. To Hrvatska nije radila. To je ogroman propust. S druge strane, kad je proglašena pandemija od strane Svjetske zdravstvene organizacije, mislim da je bila 11. Ili 10. 3. Dakle, globalna pandemija, taj dan je to proglasila i vlada Republike Hrvatske i mi smo tražili, prvo nismo htjeli širiti paniku, ali odmah smo drugi dan predstavili naš paket mjera pomoći gospodarstvu, zato jer sam ja o tome govorio još u veljači. Dakle, ja sam još u veljači spominjao da nas čeka velika kriza zbog pandemije, da se za to Hrvatska treba pripremiti. O tome sam govorio na našim skupovima na kojima smo predstavljali program. O tome sam govorio čak i javno. To se na neki način u javnom prostoru ignoriralo. Mi smo praktično nakon proglašenja pandemije 11.3. ili 10.3. ne znam više koji datum, tražili kompletan lockdown. Znate ko je napravio lockdown? Istra. I šta se pokazalo? Istra se pokazala apsolutno najbolja... Model. Najbolji model. Dalmacija je kasnila, odnosno Hrvatska je kasnila jer vlada nije dala nikakve odluke, nego je rekla, davala preporuke. I onda imate slučaj Splitsko... Zbog te izloženosti nije imala što drugo učiniti i oni su... Ali imate preporuku Splitsko... Znači imate Splitsko-dalmatinski stožer koji se pokazao kao apsolutno najgori stožer u Hrvatskoj, gdje imate situaciju da 10 dana na apel medicinske sestre da simptomi postoje kod bolesnika i štićenika doma za umirovljenike u Splitu, ravnatelj jednostavno se na to oglušuje. I sad ga HDZ brani. To je Plenković brani tog štićenika od Ante Sanadera, bivšeg gradonačelnika Omiša, mada je čovjek 10 dana imao uvid u to da su simptomi COVID-19 prisutni u njegovom umirovljeničkom domu. I to je ogroman, ogroman propust. I to je razlika u pristupu. Dakle, razlika je u pristupu kad se počnete pripremati na vrijeme, kad odluke donesete na vrijeme, kad vidite da Europa donosi kompletan lockdown, da Italija to radi, da radi, ne znam, Bergamo, doduše sa zakašnjenjem, da rade neke druge evropske države, onda je najbolji odgovor, možda pogledati šta radi Slovačka ili šta radi Grčka, šta radi Litva. Dakle, i tu smo trebali reagirati i napraviti tjedan dana prije lockdown. A znate zašto nije napravljen lockdown tjedan dana prije? Zbog izbora u HDZ-u. Jer su 15.3. bili izbori u HDZ-u. I to je cijela istina. Hoćete kazati da je HDZ žrtvovao jednostavno zdravlje građana Republike Hrvatske zbog svojih intimnih obračuna i ostalog. To nisu intimni obračuni, to su izbori koji su bili zakazani. Ja mislim da je njima bilo stalo... To su partikularni interesi. Jesu. Ovo ne da je opći interes, ovo je ono, kako da volim, bazični egzistencijalni interes zaštititi vlastiti narod. Tako je, da. Pa ne samo to. Dakle, ja imam informaciju, pa sa kluba HDZ-a, to građani trebaju znati, imam informaciju sa kluba HDZ-a da je Plenković došao na klub HDZ-a i rekao da treba iskoristiti korona krizu za dizanje rejtinga HDZ-a. Pa nek me demantira ako to nije istina. Nek kaže da to nije istina. Kad je to rekao? To je rekao u 3. mjesecu. Neposredno nakon izbora u HDZ-u.
neposredno nakon izbora. Dakle, imam informaciju. Ta informacija došla do mene i to je prilično pouzdana informacija. Dobro. Vidit ćemo što će odgovoriti Plenković. Da. Recite mi... Pokušavam vam reći. Dakle, sve da ne, imate, čujte, sve se događalo, imate, sve se događalo, sve se događalo u 5-6 dana. Sve se događalo u 5-6 dana. Da biste rekli da biste 7 dana ranije reagirali. Apsolutno. Apsolutno. I to smo, mi smo pozvali na lockdown praktično odmah u srijedu ili četvrtak. Dobro, sad kibi dabi, sad je na to ovako. Da, uvijek je teško sa određene vremenske distance govoriti. Ne samo to, sad je kako je. Eto, ni ja ni vi ne možemo ništa bolje. Mislim, mi smo se u vrijeme korona krize pokazali izuzetno konstruktivni i predlagali smo cijelo vrijeme mjera za spas gospodarstva i radnih mjesta. Jel vas se i ole uvažavalo? Recimo, vi ste bili jako kritični prema stožaru. Ne na početku. Dobro. Ne na početku. Tek kad je stožar počeo donositi političke odluke i tek kad je počeo imati dvostruke kriterije. Na početku smo bili izuzetno konstruktivni. Koji su to dvostruki kriteriji? Dvostruki kriteriji, pa kad zabranite javno okupljanje, a s druge strane omogućite procesiju. Dvostruki kriteriji je kad čovjeka iz samoizolacije kaznite sa 8000 kuna zato što je išao vozit gnojivo u svoje polje, u Podravinu, a s druge strane, omogućite izlazak na izbore s maskama, a ljude u samoizolaciji ste kažnjavali, zvali ih bioteroristi. Dvostruki kriterija je koliko god hoćete. Dakle, oni su počeli ulaziti u domenu političkih odluka i najgore, gdje su ljudi potpuno izgubili povjerenje u stožer, je kada su shvatili da oni plaćaju PR, da bi u biti se promovirali. Pa ko na tuđoj nesreći radi propagandu? Ko radi na tuđoj nesreći PR? To je nešto što je skandalozno. I tu je stožer se potpuno demistificirao kao izborni stožer HDZ-a. Vi ne biste radili PR instituciji koju treba slušati u tako grozne nesreći nacije? Pa institucija je... Pa biste li smo zvali Macana, ne znam, bilo kog sad da je, on mi pripada na pamet, Ankicu Mamić, evo. Ne. Zašto ne? Pa, a zašto pa te ljude ipak treba svako slušati, razumijete, ovaj, da bi se smanjio rizik širenja zaraze i tako. Ali vlada je tu da donosi odluke, dobro, a ne da se skriva iza percepcije. Znači, jedino oružje koje dobro, Hrvatska ima... Dobro, vi imate, imate ja svakog PR-a. Ne, ne, ja to ne mislim. Pa vidite da ja nisam opterećen sa svojim rejtingom, niti sa svojim percepcijom, jer je jedini isključivi alat u mojoj političkoj borbi istina. I ja želim da Hrvatska se suoči s istinom. Da jednostavno se suoči sa onim što trebamo napraviti da bi naša zemlja krenula naprijed. Ako ćemo mi ignorirati probleme, prikaziva da je sve super, da je jednostavno Hrvatska najbolja, a gospodarstvo se raspada, 40.000 ljudi je ostalo bez posla, a milion ljudi je na rubu siromaštva, a 50.000 sezonaca ne može danas otići na more i raditi, a u isto vrijeme preko 300.000 ljudi prima mjere naknade, dakle naknade ovog, tih potpora za očuvanje radnih mjesta, a ostaće bez toga 15.6., pa kako da to bude dobro? Koje su vaše inicijative? Ja vas to pitam. Mi smo predložili čitav niz inicijativa. Da čujem, mislim, vrlo konkretno pitanje. Koje su vaše inicijative za pomoć građanima i gospodarstvu? Kao prvo, predložili smo zakon o skraćenom radnom vremenu. Mislimo da je to puno pravednija mjera nego sve ostalo. Zašto? Zato jer omogućava poslodavcu, ako ima manji opseg posla, ne isplati manju plaću i ne otpusti radnike. A za to imamo evropski novac iz programa, evropskog programa ŠUR. To je jedna stvar. Druga stvar, moramo omogućiti ljudima izvjesnost. Dakle, ne neizvjesnost i strah. Predložili smo moratorij na kredite za građane i poduzetnike. To je vlada odbila i oni su se direktno svrstali na stranu ekstra profita banaka. Pa je li normalno da vam banka ponudi odgodu kredita, to jest da vam omogući odgodu kredita, a u isto vrijeme vam zaračuna kamate za period 6 mjeseci. Ako ste na početku otplatnog razdoblja, to vas košta više od pola rate kredita. Dakle, primjerice, vi morate u 6 mjeseci platiti 18.000 kuna, banka kaže ok, 6 mjeseci ne plaćate, ali za tih 6 mjeseci ćete platiti 12.000 kuna. I još ćete platiti solemnizaciju i još ćete platiti 18.000 kuna. Pa to nije fair, pa to je ekstra profit na tuđe nesreće. Dakle, mi smo to predložili i oni su to odbili. Predložili smo plaćeni dopust za roditelje. Mnogi roditelji su bili prisiljeni svoju djecu voziti na posao, zato jer nisu ih imali gdje ostaviti. A nisu ih mogli ostaviti kod djedova i baka, zato jer se u Hrvatskoj u stanovima i kućama živi u 3 generacije. To nije Švedska.
o kojoj imam svoje mišljenje i ne mislim da su napravili dobru priču kad je njihov pristup u redu. Dakle, jednostavno, ljudi žive u tri generacije i ne možeš djecu poslati u školu, a s druge strane ih poslati u isti stan sa djedovima i bakama, jer su djedovi i bake najugroženija skupina. Predložili smo zaštitni dodatak za umirovljenike s malim mirovinama od 750 kuna mjesečno i za korisnike socijalne pomoći, kao i naknadu za stalne sezonce i za nezaposlene koji ne primaju naknadu s burze. Imate situaciju da bi treba 100.000 ljudi doći zaposliti se u sezoni, ne mogu nigdje naći posao. Dakle, njihove šanse su uništene za zapošljavanje. Šta ćete sa njima? Pa njima morate pomoći. Prije nego nekakvim tvrtkama koje isplaćuju dobit. Da ne govorim o tome da su tvrtke iz Borg grupe dobile potpore za očuvanje radnih mjesta. To su one tvrtke koje su radili na onom izvlačenju milijuna iz Agrokora. To je skandalozno, dakle, to je sramotno. Dakle, te sve mjere je vlada odbila. Imate umirovljenike koji su najnezaštićeniji, pogotovo s malim mirovinama. Kod kuće su, u izolaciji, loše se hrane, nemaju nikom da im pritekne u pomoć, jednostavno su u strahu i vi njima ne želite izaći u susret, omogućiti im taj zaštitni dodatak, jednostavno to odbijete. Onda su odbili subvenciju troškova stana koje smo mi predlagali za one koji ostanu bez posla u vrijeme korona krize, kao i neke druge mjere, poput isplate bonusa, dakle dodatka na plaću neoporezivog dijela dohotka za one koji su na prvoj crti obrane od epidemije. Konkretno, prodavači i prodavačice u trgovinama, ljekarnici, oni su cijelo vrijeme radili, bili izloženi epidemiji, zdravstveni radnici, radnici u transportu, pa njima valjda njihov poslodavac može isplatiti dodatak, bonus na njihov trud i zalaganje i valjda to zaslužuje biti neoporezivo. To su sve neke stvari koje je vlada odbila i tu su pokazali elementarno nezarazumijevanje opće problema i spremnosti da odgovore na ovu krizu. Kako se SDP priprema za izbore? Koji je vaš program? Naš program je potpuni restart Hrvatske. Dakle, kao što sam vam rekao, jednostavno ova kriza je možda kao nikad prije produbila probleme. Dakle, virus je samo privremeno zasjenio sve, ali kad virus ode, ostaće problemi još puno dublji i puno teži. I da, jednostavno... koje su smjernice, pardon, ovoga? Da. Znate, ja sam počeo pisati za novine negdje tamo što u socijalizmu. I sjećam se od tih vremena stalno riječi promjena. Promjena. Slušam to do dana današnjih. Koje su smjernice vašeg programa? Koje su to promjene za koje vi, Peradiću, ja vas, evo, kažem, na početku smo rekli, dugi niz godina se znamo. I ne mislim, za razliku od drugih, to vi vrlo dobro znate, da ste ovoga, i ovaj neozbiljan političar. Dakle, što možete navesti kao obećanje tih promjena, a za što mislite da biste mogli izvršiti? Pet velikih poglavlja. Dakle, naš program je gospodarski oporavak, dakle, potpuni restart u gospodarstvu, digitalizacija, s druge strane, potpuna borba protiv korupcije, reforma pravosuđa, reforma javne uprave i modernizacija zdravstva. Ukratko ću vam navesti. Dakle, nužno je u periodu koji je pred nama digitalizirati našu zemlju, sve javne usluge, servise i procese, jer jednostavno je kriza pokazala da mnoge stvari možete napraviti od doma. I nema nikakve potrebe da vi kao građanin odete i čekate u šalterima kad možete dokumente vaše praktički izvaditi na klik. Pogledati koji ste na redu za pregled, pogledati koji ste na redu negdje, drugdje, pogledati banci, ocjene vaše djece, recimo. Poglavarstvo. Apsolutno. Poduzetnici bi trebali moći sve suglasnosti i dozvole upravo izvaditi preko interneta. I naš cilj je digitalizirati našu zemlju u potpunosti u 4 godine mandata, sve te procese, na način da ćemo kroz digitalizaciju, ne samo javnih usluga, nego digitalizaciju koja će multiplikativno djelovati na ostale sektore, prema nekim procjenama moći ostvariti dodatan potencijal gospodarskog rasta od $1,500 po glavi stanovnika, što je ogroman skok samo na digitalizaciji. Transparentnost kroz digitalizaciju je izuzetno jak alat, snažno oružje u borbi protiv korupcije. Pa vidite kako je Hrvatska funkcionirala. Ne samo da je 11 ministara otišla zbog korupcije, nego se i vlada održavala na vlasti zahvaljujući političkoj korupciji. Oni nisu znali kakvu imovinu imaju. Vile, stanovi, zemljišta, roštiljarnice od 150 kvadrata, kuće koje ne mogu dokazati porijeklo, Mercedesi parkirani u dvorištu. Dakle, jednostavno, Hrvatska to nema.
protiv toga se moramo boriti svim sredstvima. Zakon o porijeklu imovine, jedna od prvih stvari koju ćemo napraviti. Uspostava poreznog USKOK-a kao nužnost. Reforma pravosuđa, apsolutno. Dakle, bez reforme pravosuđa nema adekvatne zaštite ni građana, ni investicija u Hrvatskoj. Skraćenica u međunarodnim financijskim krugovima za Hrvatsku je, nažalost, ABC. Anything but Croatia. I to je razlog zašto su investicije u Hrvatskoj na razini koja nikad nije bila manja. Dakle, u 20 godina te investicije su nikad manje. Zašto? Zašto? Zbog pravne nesigurnosti. Mislim, pravna nesigurnost, često mijenjanje propisa. Poduzetnici poreznu reformu, to se najavljivalo kao velika pompozna porezna reforma, koja je mijenjana, 4 puta su mijenjani porezi u Hrvatskoj, još nazivaju i 9. krug pakla. Dakle, kad stalno mijenjate, prčkate, radite intervencije, jednostavno imate veliku nesigurnost i u poreznom smislu, uz pravni smisla. Fantastične nazive imamo sad, pa to je sjajno. 9. krug, ja nisam, sad sam ponosan. 4. krug porezne reforme, 9. krug. Pa mislim, kažem vam što mi ljudi prepričavaju, kako se odnose prema tome, jer to stvara sve dodatnu nesigurnost. Dakle, moramo potaknuti investicijsku klimu. Ono što je nužno i što je središte našeg programa zajedno sa poticanjem investicija, digitalizacijom, kao mjera gospodarskom oporavku, su definitivno mjere za poticanje investicija. Vi u Hrvatskoj imate situaciju da je u zadnje 4 godine ove vlade uloga HBOR-a minorizirana. Oni su 2,5 puta smanjili svoju kreditnu aktivnost u smislu garancijskih šema. Poslovne banke bi trebale biti te koje bi trebale dati novac gospodarstvu. Umjesto toga dođe ministar financija na operaciju sa HNB-om na obveznice kupi prodaj, uzme novac iz banaka i siše novac iz sustava. To je za banke najsigurniji plasman i nema novca za gospodarstvo. To je problem. Dakle, on je trebao iskoristiti europske kanale likvidnosti, uzeti europski novac, uzeti novac iz europskih fondova koji je u Hrvatskoj mizerno iskorišten, dakle tek 17%. Da smo prosili, više bi imali. I povući taj novac kako bi omogućili hrvatskom gospodarstvu jednostavno da ima sigurnost u vrijeme krize. Kako bi mu omogućili i likvidnost i potporu za poduzetničke investicije. Ne, on je uzeo novac iz hrvatskih banaka i siso novac gospodarstvu i sad imate situaciju da jednostavno gospodarstvo ne može dobiti kredite ni za likvidnost ni za ništa drugo. Mislim, kažem vam, tu je hrpa stvari koje se jednostavno mora napraviti u zemlji. Potpora izvozu. Pa šta ćemo mi biti zemlja koja daje 1 milijardu kuna godišnje za poticanje poljoprivrede, da bi ta poljoprivreda u apsolutnom smislu pala za 1 milijardu? Pa to je suludo. Znači, nama se proizvodnja od 90. smanjila, kad je bila 32 milijarde, na 16 milijardi. Dakle, mi godinu dana upumpamo, recimo ne milijardu, sad negdje oko 700 milijuna kuna, da bi izgubili isto toliko. Dakle, taj sustav je potpuno neproduktivan. Dakle, mi bacamo novac, a u isto vrijemeno gubimo proizvodnju. To kompletno moramo restartirati i promijeniti. Jednostavno, ljudi to očekuju. Na ovaj način više ne možemo funkcionirati. Zdravstvo. Račanova vlada. Dakle, Milanovićeva vlada je obnovila, izgradila neke bolnice. Pogledajte sad šta se događa. One potresne scene nakon potresa, gdje su majke držale svoje bebe u dekama, pokazuje da su nama ključne zdravstvene institucije, bolnice, u jednostavno neadekvatnim objektima. Pa šta ćemo s tim? Pa valjda se neko mora s time pozabaviti. Pa idemo vidjeti kako napraviti da zdravstvo funkcionira, da smanjimo liste čekanja. Više će ljudi umrijeti zbog toga što su se liste čekanja sada proširile, digle, nego zbog koronavirusa. Zašto? Zato jer se jednostavno na tome nije radilo ništa. Zato jer su dugovi eksplodirali. Sa vrijeme Kujundžića, Beroš je između ostalog bio i njemu pomoćnik. Dugovi su eksplodirali, liste čekanja su narasle. Mislim, to su ozbiljni problemi naše zemlje. Idemo ih rješavati. Dakle, jednostavno, Hrvatska je potrebna vlada. S kim ćete rješavati te probleme? S kim ćete formirati vlast? Sa Škorom? Ne. Kako ne, a s kim? Sa HDZ-om? Imaćemo dovoljno. S HDZ-om ni u noć ne more. Dakle, velika koalicija ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir. Pa oni su na optuženičkoj klupi za korupciju. Mislim. Kako bi normalno s njima razmišljao... Dobro, vi mislite da ćete imati dovoljno da samostalno formirate vlast? Da, mi mislimo da ćemo imati, vjerujemo snažno. Ja sam siguran u pobjedu. Siguran sam jer osjećam bilo građana Republike Hrvatske s kojima se srećem svakodnevno. Jednostavno, ljudi žele promjene. Žele da se nešto promjeni. Žele restart. Žele novi početak za zemlju. Žele budućnost za svoju djecu. Pa u Slavoniji svaki drugi roditelj gleda svoju djecu preko Skype-a u Irskoj ili Njemačkoj. Pa ljudima je toga dosta. Koliko shvaćam i za gospodina Škoru je. Kako vi onda ne biste mogli zajedno, recimo? Zašto?
Kako mislite za mene i gospodina Škoru? Imate istog neprijatelja, ali gotovo slično ga opisujete. Zašto vi ne biste sutra, ako bi vam... Gledajte, Škoro je, kako da vam kažem, mislim, ono, možda je to najbolje opisao jedan naš kolega koji je rekao, mi na ovim izborima imamo posla protiv dva HDZ-a. Škorinog HDZ-a, koji se zove Domovinski pokret, i Plenkovićevog HDZ-a, kojem je ime Imovinski pokret. Dakle, mi jednostavno sa strankama koje su rigidnog takvog desnog svjetonazora u kojima ne postoji spremnost da se neke svjetonazorske stvari podvuku pod normalno, ne možemo surađivati. Mislim, i tu i na Most. Da. Pa zbog, koje su, ajde recimo da pitam to, koje su koalicijski potencijali? S kim? Pa ja mislim da ćemo mi, da ću, potpuno sam uvjeren, da ćemo osvojiti dovoljan broj mandata da možemo zajedno s manjinama i eventualno s nekim regionalnim strankama koje prođu prag formirati stabilnu hrvatsku vladu. Oho. Da. Ovako kratko i jezgrovito. Kratko i jasno, da. Mislim da će ta razlika biti u našu korist veća nego što se na prvi pogled misli. Naravno, vi znate da smo mi dobro, dva puta... Dobro, dajte mi recite, pardon. Dobro, što ću to, ali samo jedan put pitanje. Da li ovoga mislite i da li možemo dobiti neku ekskluzivu? To ja sad moram ovak žicati kao novinar. Da li mislite širiti koaliciju? Da, mislimo širiti koaliciju. Pregovaramo se još nekim jakim... Ali dajte pa gledajte, pregovaramo. Nije tajna da pregovaramo i sa PGS-om, i sa IDS-om, i sa Županom Posavcem. Pregovori su uvijek dugi i iscrpljujući. Mislim da svaki dan pokazujemo da naša koalicija raste, jača i sve sam sigurniji u pobjedu. I naravno, da, nakon izbora vjerujem da ćemo sastaviti stabilnu hrvatsku vladu. I gledajte, imate vrlo jednostavan dokaz cijeloj toj tezi. Vi znate da smo mi bili podcijenjeni i pred evropske izbore. Tad se pisalo da ćemo dobiti dva mandata, HDZ 6, to se nije dogodilo. Mi smo na tim izborima dobili 4-4. Onda predsjednički izbori, praktički 3 tjedna neke ankete prije izbora su pokazivale da je Milanović gubi 11 razlike, a da u drugom krugu gubi 60-40. To se nije dogodilo. A sad smo po prvi puta anketni favoriti. Naša Restart koalicija. Dakle, to mi samo daje dodatnu sigurnost da sam apsolutno uvjeren u našu pobjedu. Kakav vaš odnos? Ne pobjedu zbog nas, nego zbog građana. Jednostavno, neko mora početi u Hrvatskoj donositi odluke. Ljudima je dosta da su morali gledati zadnje 4 godine kako se odluke ne donose, kako nije provedena ni jedna reforma, kako se nešto sve odgađa, kako se predsjednik vlade ono, skrivao iza stožera, virusa, iza Brisela, iza suradnika, iza razno raznih povjerenstava. Jednostavno, kad ste u poziciji predsjednika vlade, morate donositi odluke. Makar i nepopularne. Dakle, ljudi će vam oprostiti ako donesete neku krivu odluku. Ali vam neće oprostiti ako ne donosite odluke. Morate donositi odluke. Recite mi, kakav je vaš odnos sa predsjednikom Milanovićem? Korektan. Kakav je bio i prije? Korektan. Jel dakle, biste htjeli da se drži neutralno ili bi vam mogao nekako pomoći? Sad ću reći, bolje da ne pomože. Mislim da se predsjednik drži izrazito neutralno. Mislim da je to pokazao i na simboličkoj razini, ali i na jednostavno svjesnosti što su njegove ustavne ovlasti. Mislim da on to izuzetno dobro razumije i da zapravo potvrđuje sve ono o čemu je govorio u kampanji. Dakle, da će biti predsjednik svih građana i da će se držati svojih ustavnih ovlasti. Ako i tumačim tu njegovu simboličnu gestu koja je tako, izvučena iz konteksta da neće možda izaći na izbore. Izaći će na izbore, naravno, vjerujem da hoće. I s druge strane, naravno da je dobro da što više građana u Hrvatskoj izađe na izbore, jer izbori su kruna demokratskog procesa. Pa kad misliš mijenjati stvari ako ne misliš izaći na izbore? Moja poruka građanima Republike Hrvatske, izađi i promijeni. Čemu onakav napad na predsjednika Sabora? Onom retorikom. Pa to nije bio napad. Dakle, to je više bio odgovor. Mene su pitali, a ja sam odgovorio u jednom slikovitom, ajmo to tako reći, stilu. Budući da je predsjednik Sabora dan prije prozvao mene. I to vrlo eksplicitno. Ali to nije radio samo taj dan prije, nego kontinuirano. I ja sam jednostavno odgovorio u kontekstu situacije, odnosno onoga o čemu smo taj dan razgovarali na preskonferenciji. Ali što se toga tiče, ja postavljam pitanje tko u Hrvatskoj ima moralni metar, dakle da mjeri što je dopušteno, što nije dopušteno, pogotovo kad znamo da je taj isti predsjednik Hrvatskog sabora
zastupnike nazivao smećem, nazivao ih je šibicarima, kad je u isto vrijeme predsjednik hrvatske vlade se krenuo fizički obračunavati sa zastupnicima. Dakle, tko ima taj moralni metar da mjeri što je dopušteno, odnosno što nije? Dakle, zašto vrijede dvostruki kriteriji? Zašto po tom pitanju vrijede dvostruki kriteriji? Ja se slažem s vama da mi moramo mijenjati komunikaciju. I u Saboru. Nije jednostavno potrebno to. Ma ne, ja se slažem s vama da mi moramo mijenjati općenito, upristojiti hrvatsku političku scenu. Ali kad imate ovakve primjere, eklatantne primjere, jednostavno tog jednog govora koji je neprimjeren, onda se postavlja pitanje... Da li nešto prethodilo, jer ljudi su to shvatili kao ono out of the blue. Pa da, u subotu je predsjednik Hrvatskog sabora i mene osobno napao. Ja sam samo se referirao na njega. Ali to je za mene završena tema. Kako će izgledati u tom smislu kampanja, pogotovo u ovim okolnostima? I epidemiološkim i ostalim. Pa drugačija. Dakle, mislim da je drugačija, će biti. Sasvim sigurno već sada je drugačija. Mi smo se počeli pripremati još u prvom mjesecu na kampanju. Počeli smo obilaziti Hrvatsku, imali smo velike skupove, sada su ti skupovi mali, sa dopuštenim brojem jednostavno ljudi koji mogu biti fizički u dvorani. Više je pres konferencija, izjava za medije, više rada preko digitalnih kanala, dakle preko društvenih mreža, ali mislim da je izuzetno važno da ljudi izađu na izbore. Dakle, bez izlaska na izbore nema... Jednostavno, dobro, nema ni mogućnosti za bilo kako. Evo sad smo na kraju, tu drugi put to ponavljate i završno pitanje. Je li taj sad datum izbora sporan ili u redu? Datum izbora je određen. Dakle, to je prošlo svršeno vrijeme. Inzistirali ste jedno vrijeme da se to možda desi u jesen i tako? Pa mi na izbore pozivamo već zadnje dvije godine od kad su se pojavile... Znači, vama je sad to u redu? Da, pa da, pa mi smo i glasali za to. Zašto? Zato jer mislimo da je za građane Republike Hrvatske bolje da ova najkorumpiranija vlada u hrvatskoj povijesti ode što prije. Dakle, mi smo prije dvije godine tražili izbore, zašto, kad su se počele događati izdaje birača od HNS-a, koji je izdao birače, prešao na stranu HDZ-a, do svih onih žetončića i održavanja ove vladajuće većine Plenkovićeve uz pomoć tih žetona. Dakle, jednostavno, građani to više ne mogu gledati. Ali ono što tražimo, naravno i na što smo upozoravali cijelo vrijeme, vladajući moraju osigurati jednostavno mogućnost da na izbore izađu svi. Epidemiološke mjere moraju biti takve da na izbore mogu izaći i umirovljenici koji su bili u svojim domovima zbog straha od virusa. Jednostavno moraju svi moći ostvariti pravo glasa. Dakle, taj rizik su u potpunosti preuzeli vladajući datum raspisivanja izbora. Hvala lijepo na gostovanju, hvala lijepo na ovim decidiranim odgovorima. Hvala i vama. Ja sam zadovoljan da ste vi. Pa mislim da je bilo ugodno, da je bilo konstruktivno i sadržajno. Jeste osjetili neku pristranost? Ne, nisam. Ne. To vas pitam, jer su mi predbacivali da zašto ne zovem oporbu, ali sad vi možete, recimo, mene malo spašavati. Vi ste odlagali nastup zbog vaših planova. Pa da, bilo je u planu kada smo se prvi put dogovarali da se vidimo u šestom mjesecu, ali evo, spontano je ovako ispalo. Mislim da čak i nije loše, jer budući da HRT, naravno isto kao i sve televizije, ulaze u ovu predizbornu šemu, onda neće biti više mogućnosti za gostovanje. Zato vam hvala na pozivu u emisiju. Hvala vama na dolasku. Dragi gledatelji, hvala lijepo što ste bili sa nama. Gledajte nas naravno i sljedećeg ponedjeljka. Doviđenja i laku noć.